Ovogodišnji program Dječjeg tjedna u općini Pušća započeo je ekoakcijom. Učenici drugog razreda posadili su u sklopu nje dva mlada javora pokraj osnovne škole Pušća. I nadamo se da ćemo još možda uspjeti nabaviti još nekoliko javora, da cijeli taj novi dio škole ispred svih učionica možemo posaditi drveće radi svih onih dobrobiti benefita koje oni nose. Ovo je stvar druga godina za redom da obilježavamo Dječji tjedan na ovakav ili sličan način. Druga godina za redom i nadamo se da će to postati tradicija i svake godine. Lijepo je, korisno djeci, korisno nama odraslima, tako da, eto, svaka pohvala. Nakon sadnje stabala, u čemu je i sam sudjelovao, načelnik općine Pušća posjetio je učenike i u školskim klupama. Pa djeca su čudo i svaki put nas iznenade iznova, ali ono kad sam rekao je tam njima, pa stvarno prekrasno je biti načelnik Pušće, pogotovo kad dođete u školu pa kad vidite koliko su pametni, lucidni, inteligentni, koliko sve brzo polove kopčaju, ono, u nekim situacijama vjerojatno je pametniji od nas odraslih i zato je dobro da ih poslušamo, da se što više s njima družimo, da im damo vremena i da pomno i zdravo osluškujemo njihov bilo. Je stvarno u suradnji sa općinom, škola sama po sebi organizira maksimalno ono što može, a isto tako imamo veliku i jaku podršku stvarno općine Pušća u tome, tako da zaista je zaista sve to zajedno hvale vrijedne, zaista možemo djeci puno toga pružiti. Dječji tjedan svake godine ima neku drugu temu prema kojoj se u tim danima održi niz prigodno odabranih igri, priredbi te stvaralačkih aktivnosti i radionica za djecu. Ovaj dječji tjedan ove godine posvećen dječjim vještinama i iz tog razloga mi u Pušći smo organizirali STEM radionice koje su zapravo radionice gdje se malo i dotaknemo i kemije i tehničke kulture, radit će se roboti, crtat će, strujni krug, svašta nešto. Tako da evo i ovim putem pozivam ko se još nije prijavio na te radionice da se prijavi. A što se tiče vikenda, za vikend imamo isto radionicu tradicionalnih nekih naših tu pušćanskih stvari. Pa evo i tu će biti jedna radionica na trgu u sklopu jeseni u Pušći. Tako da od 11 sati evo na našem trgu u Pušći vjerujem da će doći veliki broj ljudi i da će se odazvati na to. A naravno što je Dječji tjedan bez sporta, bit će i naravno već sad ove godine tradicionalna utakmica veterani Pušće protiv ovih najmlađih, gdje ćemo se malo poloptati sa djecom, naravno i muški i ženski, svi su dobro došli, na kraju ćemo se malo počastiti, ja vjerujem da i ovaj tjedan bude prekrasan. Putem Dječjeg tjedna šalje se poruka odraslima da u vidu imaju i prijedloge najmlađih, a glavni moto je ljubav djeci prije svega.